Evo ja vas pozdravljam u ime Župa Osječko-baranjske županije dr. Varaždina Šišćagića i nadam se da će se dobro provesti u ovom našem danu. Ovo kadetsko povjerenstvo, osim natjecateljskog karaktera, imalo je za cilj i upoznavanje i približavanje djece s područja naše lijepe domovine. Vidim i čujem od organizatora da ste se okupili u velikom broju i svi vi ovdje koji ste sudjelovali u ovom povjerenstvu ste pobjednici. 227 sudionika, a impozantan broj. Ovdje ste i došli upoznati se sa ljepotama Slavonije i Baranje. Vjerujem da veliki broj vas nije nikad bio u Slavoniji i Baranji, grad Osijek, i nadam se da ćete odnijeti lijepe dojmove svojim kućama i poznati svoje prijatelje gotovo sa ljepotama ove naše Slavonije i Baranje. Želim vam svima sve najbolje i da se sretno radite svojim kućama i nadam se da ovdje nije bilo nikakvih problema i da je sve bilo nežno i lijepo. To se organizatora tiče Županijskog šahovskog saveza i šahovskog kluba Dama iz Čakova i pobjednicima čestitam naprijed. Moja osnovna deviza je bila u športu, važno je sudjelovati, a najvažnije je pobjediti. Hvala vam. Sada učenike obrtničke škole Antuna Horvata iz Žakova da nam se kratko predstave. Slavonijo, zemljo plemenita, vele ti si lipo uzorita, nakičena zelenim gorama, obaljena četirim vodama. Na priliku zemaljskog raja, rike teku sa četiri kraja. Sve nekad bilo ko u priči, čuvalo se blago šokačko. Priko njiva zlatne rijeke tekle, s njima cvalo srce momačko. Imam jedan nevjer koji neće proći. Prežali te na ovu staro, dobro vrijeme, kad su naši stari s njime žirovali. Banke, tole plato, duge, snježne zime. Ljudi ovoga kraja, znak su zemlje, izdanak njezine šutnje. Kad hodaju koda mjere, nježno i sigurno. Kad govore, govore duge vokale i zaboravljaju odljivni glas. Rasputlo se bagremovo granje, popisnili zadnji Ričani. Noćas pijem za opete snove, šokačka je tuga u meni. Nagrade će uručivati predsjednik Šahovskog saveza Osječko-baranjske županije gospodin Renato Vince i izaslanik gospodina župana gospodin Zelar. Evo ja vas u ime sudačkog kolegija pozdravljam na velikoj pogodnosti, na fer korektnoj igri, na lijepom takmičenju, zahvaljujem organizatorima na gostoprimstvu i nadam se da ćemo podijeliti nagrade najboljima. Pa, počet ćemo od 10. 13. Dakle, mikrofon blizu. Dakle, 10. mjesto, Raški Bojan. Uvijek. Vujić Viktorija. Osmo mjesto, Sagradić Marina Šeke Blato. Ja bih molio ove ovaj, nagrađene dobijaju knjige, jesu tu, nisu valjali. Naša kluba je Viktorija, Jelena, udi uvijek.
za ove iz Splita ću ja uzeti na sedmo mjesto, Batori Lucija, Šeker Lucija Rijeka. Šesto mjesto, Mičan Kamila, Šalci Kupica. Peto mjesto, Mičan Kamila. Peto mjesto, Krajčić Ivona, Šeke Goran Drbosa. Četvrto mjesto, Samar Dušana, Šalci klub, Eriksson Nikola Tesla, Zagreb. Carinov pobjednike turnira, prva tri mjesta, treće mjesto, Špiranec Noemi, Šalci klub, Tesla, Zagreb. Drugo mjesto, Blaženka Mihajela, Šeke Polet Pošer. I, dame i gospodo, šampion do 13 godina za 2012. godinu, Iveković i Vjezan. Četvrto mjesto,
Dribljević, Iva Mila, Šaočko društvo Sisak. Treće mjesto, znači sad idu pobjednici turnira, treće mjesto, Drinković, Cara, Šepe, Jerca iz Jerce. Da, ima tu, gdje je Sara? Sara je otišla pa će doći ovo cijelo puto. Kaj se ljubio se? Ne. Ćemo dodijeliti, kako je. Drugo mjesto, Vikar Tamara, Šaočki klub Vukovar. Dame i gospodo, šampion za 2012. godinu to je Grgić Neomir. Yeah, cool.
I ako smo gledali tamo vani popise prvaka i obitelji prvaka, jedan mladić koji se već hitio ovim naslovom iz jedne obitelji koja je imala i starijeg brata prvaka, to je Jadranko Plenča, šahovski klub Liburnija Rijeka. Preostali su na kraju stariji kadeti, kadeti do 15 godina, u njihovoj grupi je bilo 37 igrača, 10. mjesto osvojio je Bruno Papčević, šahovski klub Zagreb. Deveti je Filip Pavić, šahovski klub Pik Vrbovec. Rame uz rame s njim kolega iz Pik Vrbovec, 8. mjesto Lovro Turčin. Sedmo mjesto osvojio je Dominik Čolak iz šahovskog kluba Kasper Zadar. Šesto mjesto osvojio je Petar Bošnjak, šahovski klub Konak i Novo Lirije. Molim nekog iz Konaka da dođe po nagradu, Petar je nažalost otišao. Nema nikog. Evo, tu je trener, pomoći će on. Peto mjesto osvojio je Pavo Matanović, šahovski klub Đuro Đaković Holding Slavonski Brod. Četvrti je Luka Šarić, šahovski klub Morava Split. I sada pobjednici, dečko koji ide između redova je bio prvi prvak ove generacije na Visu 2006. On je osvojio sezonu lova na Petare, to je Ivan Ranković, šahovski klub Petar Petare. Drugo mjesto osvojio je Ivan Prihor, krsnik Čoka i šahovski klub Partizan Rijeka. Malo šahista ima vjetar u imenu i to se osjeća u njegovoj igri. Prvak Hrvatske 2012. u ovoj najstarijoj elitnoj kadetskoj grupi je Marko Sokač, šahovski klub Konak i Novo Lirije. Svi koji se nisu slikali s peharima, nek se još jednom okupe. Zahvaljujem svim sudionicima na korektnom sudjelovanju na jednom pravom športskom turniru i želim svima puno sreće u budućnosti. Hvala. Thank you.
Ovo je teža pozicija.